Izgradnja prve zamjenske obiteljske kuće, hoće li to biti nekad skoro, možemo li to očekivati? To morate pitati, ponavljam, i Ministarstvo graditeljstva i fond, jer je ta dinamika na njima. Obećano je više gradilišta u ožujku i više stambenih zgrada i obiteljskih kuća, međutim, hoće li se oni realizirati, to morate postaviti to pitanje Ministarstvu i fondu. Uskoro nam slijedi obljetnica potresa i mislim da bi bilo tragično da nemamo gradilište nijedno u funkciji, u tom smislu. Naravno, ići će na sanacije, to treba isto tako reći, oni su krenuli neko, sada koliko sam informiran iz fonda, o nekom većem obimu. Međutim, što se tiče konkretne, znači konstrukcijske obnove, tu definitivno...